I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, igrat ćemo danas Minecraft. I sve mi se onaj svijet što smo igrali, što smo pravili onu kuću, ali napravio sam novu. Za ovo mi je trebalo jedan dan. Na ovome sam izgubio 5 sati. A na ovom sam gore neki 6 sati koliko sam učio. Da vidite iznutra. Fina kuća, možete reći da je baš ružno kad je svijet. Meni sviđa, za vas ne znam. Ništa, ajmo vidjeti šta ima ovako ovdje. Ništa, napišite mi u komentarima da vidimo da ćemo praviti od neku farmu, nešto tako slično. Pa ćemo možda opet to napraviti. Nešto od dole ispod, skroz. Ovdje sam načio... Kako, ne znam sad kako sam rekao. Načio, jel sam načio, kako već. Načio ovdje. Imao sam ovdje krevet, jednu noć sam bio. Ja ovako pravim ovdje ovako zidove kako već. Ja onako, on je bio ovdje, nije ovdje, nego ovdje je točno bio. Ja ga stavio, nije bilo korova, sve prazno, ali vidite sad kako je dobar krov. Ovdje izgleda kao se stavio drvo ovako ovdje, ne. Kad ovako malo odješ. Ja gledam kad kiša pada, ja odem spavat kad kiša ide pada. Ja se još ne ježio kod sam ja baš u igrici. Ja sam nju sad, dok se trebao sad započeti video, ja sam nju malo prije završio. Samo dok sam izašao, ošao sam nama tražiti ovu aplikaciju i ja. Jer kaj ovdje snimiti, mislio sam ja sina.